Poštovani kolege, dragi građani, vjerovati da farmaceutska industrija želi zdrave građane je isto kao i vjerovati da vojna industrija želi mir u svijetu. Dragi građani, BlackRock, Vanguard i State Street, fondovi za koje većina ljudi nikada u svom životu nije čula, kontroliraju imovinu u vrijednosti višoj od 15 trilijuna dolara. Ti fondovi imaju udjele u svim važnim farmaceutskim, medijskim, oružanim, transportnim tvrtkama i bankama. Kada čitamo javno dostupne podatke svih najvećih kompanija na svijetu, konstantno dobivamo istu strukturu vlasništva u kojima su najveći dioničari Vanguard i BlackRock, najveći dioničari Pfizer, Moderna i Johnson & Johnson, ponovno su naravno Vanguard i BlackRock. To više, od 10 najvećih farmaceutskih kompanija u 2021. godini, oni u njih 6 imaju također vlasničke. Sve kompanije koje su proizvele cjepiva za COVID-19 imaju većinski vlasnički udio upravo u vlasništvu Vanguarda i BlackRock. Danas je potpuno jasno tko upravlja svijetom i donosi sve bitne odluke, od ratova pa sve do pandemije, a koje će se u bliskoj budućnosti, nažalost, sve brže izmjenjivati.